Psalam 54. Zaziv za pomoć proti dušmana. Spasi me Bože svojim imenom i jakošću svojom izbori mi pravdu. Poslušaj Bože moju molitvu i usliši riječi usta mojih. Oholice usta doše name i moj život traže silnici. Na Boga se ne osvrću. Evo, Bog mi pomaže. Gospodin krijepi život moj okreni nesreću na dušmane moje, zatri ih u vjernosti svojoj. Od srca rado ću ti žrtvovati, slavit ću ti ime Jahve jer je dobrostivo, jer ti me izbavi iz svake nevolje i oko moje vidje postiđene moje dušmane.